Opcioni modul konti softvera nam pored prikaza liste artikala nudi mogućnost prikaza najčešće korišćenih proizvoda ili usluga. Najčešći. Što je pregledan način da se izda račun? Sva prazna polja se mogu iskoristiti za dodavanje jednog ili grupe artikala. Ukoliko želimo da dodamo jedan artikal, dovoljno je pritisnuti prazno polje, odabrati opciju Dodaj artikal i naći artikal koji želimo da dodamo. Nakon toga potvrđujemo. Možemo izabrati boju, potvrditi i artikal je dodat. Pritisak na artikal je isti kao i pritisak na artikal u listi artikala. Također imamo grupe artikala gdje možemo sakriti još podartikala. U pivima možemo potrpati sva piva, ukoliko pritisnemo hranu, izvučenu hranu, u sokovima podeliti sokove, što je zgodan način da površinu ekrana iskoristimo kako bismo smjestili više proizvoda.